Onako smo od početka dobro otvorili, vrlo ozbiljno shvatili, s obzirom da smo došli ovdje gdje smo pali i široki i sparsi, tako da smo znali da nas čeka vrlo, vrlo teška utakmica, je zahtjevna i bili smo koncentrirani. Mogu reći da nismo imali neke padove, da smo odigrali stvarno zadovoljan sa moguće ste igra svojim igračima stvarno na pobjedi i momčani kakni na jednoj fair, jednoj dobroj utakmici u jednoj dobroj atmosferi. Hvala, puno sreći. Hvala.